Zraka sunca opet dolazi. Postoji mjesto gdje sunce nikad ne zalazi. Mjesto gdje sunce svojim zrakama dopire do svakog čovjeka. To je Zraka sunca iz Donje Voće. Osnovana je za vas, dobri ljudi, da vam olakša život i uljepša svaki novi dan. Da vam pomogne svojim savjetima kako na prirodan način i prirodnim lijekovima možete riješiti svoje zdravstvene probleme. Prikupljenim sredstvima pozivom na broj 060-511-115 pomažete radu udruge, ali i svima kojima je pomoć potrebna. Od 0 do 24 sata možete pomoći drugima, a i sami dobiti potreban i koristan savjet. Neka Zraka sunca pomogne i vama i drugima. 060-511-115. Cijena poziva iz fiksnih mreža je 3,49 kuna po minuti, a iz mobilnih mreža 4,78 kuna po minuti. Operater Hrvatski Telekom. Zraka sunca opet dolazi.